Mjesec dana, kada najvažnija sporedna stvar na svijetu postaje samo najvažnija. Kada iz svakog ugla gledan, sve nas podsjeća na fudbal. I iza svake naše odluke krije se još jedna utakmica koja nas čeka. U Amco Commerce marketima ste uvijek na domaćem terenu. Zato iskoristi prednost domaćeg terena i budi i ti dio navijačkog ludila svjetskog prvenstva u fudbalu. Amco, najbliži vama. Da